Ako imate prekomjernu tjelesnu težinu i žena ste nakon 50. godine života i redovito se budite između 2 i 4 sata ujutro, vama vaše tijelo dugo vremena šalje jednu poruku koju vi sami ne shvaćate. Možemo reći da se često budete umorni i kao da niste spavali, a prva pomisao vam je uvijek ista. Normalno je, godine su napravile svoje, u menopauzi sam, prošla sam preko 50 godina života. I onda vaš dan započinje uz kavu, možda popijete 2 kave, samo da pregurate jutro. I navečer si sami mislite, a jela sam puno manje, ispjegavala sam slatko, čak sam možda i vježbala. Ali kad zakopčaš hlače, gumb jedva hvata rupicu. Trbuh ti je tvrd, napuhan i kao da nije tvoj. I vi, većina vašeg razmišljanja tijekom vašeg života je vezano da su samo kalorije, debljanje i mršavljenje, vezano za ono što pojedete, vezano za ono što jedete, vježbate, ne vježbate, međutim istina je potpunosti drugačija, specijalno za vas žene nakon 50. godine života. I možemo reći, velika broj žena nakon 50. broje kalorije, izbacuju namirnice, preskaču obroke i pokušavaju razne dijete i nove režime prehrane. Ipak unatoč svim tim naporima težina se ne smanjuje, a posebno masno tkivo u području trbuha ostaje tvrdoglavo prisutno. I razlog za to nije često u tanjuru, nego u onome što se događa noću. I nakon 50. godine san prestaje biti samo fizički odmor. On postaje glavni regulator hormona koji odlučuju hoće li tijelo sagorijevati ili čuvati masnoće. I kada je san kratak, isprekidan i površan, tijelo ne ulazi u stanje obnove, nego u stanje obrane. I ono što vam zapravo se događa, nakon 50. godine života vi često imate problema sa nesanicom i onda što imate velike problema počinju jako se razmišljati o tome koliko hormoni imaju utjecaj na debljanje i mršavljenje. I najveća stvar što trebate išta zapamtiti nakon 50. godine života, specijalno vi žene, vi ne možete prije svega mršavljeti radi hormonskog disbalansa, a specijalno se problematično događa za vrijeme noći. Kada san postaje stres, tijelo loš san ne doživljava kao sitnicu, doživljava ga kao stres. A svaki oblik stresa automatski aktivira kortizol, hormon preživljavanja. I kortizol nema lošu namjeru, ali ima vrlo jasan zadatak sačuvati energiju i zaštititi tijelo u kriznim situacijama. Kada je kortizol povišen tijekom noći, tijelo dobiva poruku da nije sigurno opuštati se, popravljati stanice i sagorijevati masnoće. I umjesto toga ulazi u režim čuvanja rezervi. I upravo tada masno tkivo u području trbuha postaje prioritet. Zato žene često kažu jedem manje nego prije, a trbuh mi se povećava. I problem nije količina hrane, problem je hormonalni disbalans koji vama počinje za vrijeme noći. I vi nakon 50. godine često vam pada progesteron i estrogen, hormoni koji su ključni u zdravlju žena. Međutim, ono što se događa tijekom noći, bez adekvatnog dubokog sna, rapidno raste kortizol, a kako raste kortizol, raste inzulin. Ta dva hormona kad su vama povišeni, šta god da napravili u životu tijekom jednoga dana ili šta god da se pridržavate, nikada u životu nećete smršaviti. Buđenje između 2 i 4 sata ujutro vrlo rijetko ima veze sa godinama ili slučajnošću. U idealnim uvjetima u tom razdoblju kortizol treba biti nizak, a melatonin visok. I kod velikog broja žena nakon 50. događa se suprotno. Kortizol se povisuje upravo onda kada bi trebao padati i tijelo ulazi u stanje unutarnjeg alarma. San postaje plitak, isprekidan, a buđenje često prati nemir, lupanje srca i nemogućnost ponovnog uspavljivanja. Tijelo koje noću ne miruje, danju čuva masnoće, a ono što veliki broj vas ne zna, ključni razlog i kada najviše zapravo mršavite nije kada abnormalno vježbate tijekom dana, nije kada ništa ne jedete tijekom jednoga dana, nego kada tijekom noći imate adekvatan duboki san. I kada nemate adekvatan duboki san, vaše masnoće se jako puno nakupljaju oko vašega tijela, a to vama niko nikada nije objasnio. Ja valjda više ne mogu smršaviti, godine su napravile svoje, to govori veliki broj mojih pacijentica. I ovo nije rijetko, ovo je danas normalno i to je problem. I tijelo nakon 50. ne gleda san kao još jednu ugodnu stavku u danu. Za njega je noć vrijeme kada odlučuje hoće li trošiti masnoće ili skupljati točno na trbuhu. Kada je san dubok i miran,
hormoni imaju jasan raspored, ali kad je san plitak i isprekidan s buđenjima u isto vrijeme svake noći, tijelo ne misli malo lošije spavam, tijelo misli opasnost. I čim noću previše puta otvaraš oči, kortizol ne pada nego ostaje visok. I kortizol ne pita jesi li imala težak životni događaj ili samo loš san. On vidi uzbunu i radi ono za što je stvoren, čuva energiju, a čuvanje energije znači čuvanje masnoće. Naše tijelo za vrijeme visokog kortizola brani masne nastage. Specijalno vi žene nakon 50. godine života, veliki broj masnoća koji sadrži se posebno oko samoga trbuha, ključno je za progesteron i sami estrogen. Jer tijelo nakon 50. godine života više ne izlučuje iz jajnika progesteron i estrogen, nego ih čuva u masnoćama. A što smo rekli, kada je visok kortizol, kada je visok inzulin, onda tijelo štiti te masnoće, zato se nikada ne mogu skinuti. Kada se to ponavlja mjesecima i godinama, kortizol više nije samo povremeno povišen, povlači za sobom još jednog igrača koji se naziva inzulin. A inzulin je hormon koji odlučuje hoće li ono što pojedete pretvoriti u gorivo ili u zalihu. I kada inzulin i kortizol rade zajedno, tijelo ne sluša svoje, pazim na kalorije. Tijelo radi po svome i sve što može pretvari u zalihu. Ako išta trebate zapamtiti iz ovoga videa, to je da ako ikada u životu mislite smršaviti, vama inzulin mora biti potpunosti nisko i kortizol potpunosti nisko. A rekao sam, jedan od glavnih razloga kada vam se povisuje i kortizol i inzulin, bit će buđenje u 2-4 ujutro i kada to traje tjednima i mjesecima, ulazite u problem. U toj priči pojavljaju se saboteri koji izgledaju bezazledno. Prvi je čaša vina navečer za opuštanje izvana djeluje kao nagrada nakon napornog dana. I zaista čini se da spava, ali tijelo tu čašu ne doživljava kao nagradu, nego kao dodatni posao. Dok je alkohol u krvi, sagorijevanje masnoće je na čekanju i kortizol ne pada kako bi trebao. San postaje plići, a noć više nije vrijeme obnove, nego borbe sa otrovom koji mora prvo biti razgrađen. Ti spavaš, ali zapravo se ne odmaraš. Drugi veliki saboter koji vama jako podiže kortizol u vašemu tijelu bit će gledanje ovih monitora, ekrana, televizora prije spavanja. Ajde zapamtite, ovo su nekoliko najčešćih greški koje radite tijekom noći i prije nego što odete spavati, zašto se vaš kortizol diže i ne možete normalno spavati. Biće, rekli smo, prije svega konzumiranje alkohola, ali isto tako konzumiranje specijalno loše hrane 3 do 4 sata prije spavanja. Jer vi šta god da pojedete, a specijalno ako pojedete lošu hranu 3 do 4 sata prije spavanja, vama se kortizol jako puno diže tijekom sljedećih 6, 7, 8 sati. I zato ne možete kako treba zaspati, a onda zamislite kad pojedete slatkiše, peciva, pice, hamburger i još zalijete sa alkoholom, vaše tijelo dolazi u totalni kaos. Inzulin jako puno skače, kortizol jako puno skače. To se isto događa kad gledate monitore i televizore, jer vama ono plavo svjetlo iz uređaja podiže razinu kortizola i inzulina, a smanjuje razinu melatonina i ne možete spavati. Možemo reći noćni hormoni koji odlučuju o dnevnom tijelu. I mršavljenje nakon 50. sve manje ima veze sa brojkom na vazi, a sve više s onim što se događa između prve i zadnje minute sna. I nije isto zaspati iscrpljen uz ekran ili čašu vina, ili ući u noć koja hormoni dobriju priliku raditi svoj posao. Nije isto kad se san sruši povremeno ili kad već godinama imaš isti obrazac. Teško uspavljivanje, buđenje u isto vrijeme, jutarnji umor i trbuh koji se polako širi. Ono što je noćni kortizol radi tvom trbuhu, samo jedan dio slike. Postoji još jedan hormon koji godinama nakon 50. tiho mijenja san i apetit i raspored masnoća, a većina ga ne povezuje sa buđenjima između 2 i 4 ujutro. O tome sam pričao u mojim videozapisama, pričat ću i drugi put. Vi ukoliko želite saznati puno više o mršavljenju, dijetama, specijalno za vaše žene, pogledajte ovaj videozapis pored mene, mislim da će vas oduševiti.